Imamo zakonski okvir, nemamo zakonski okvir. Moj idući gost je potpredsjednik Sabora, Furio Radin. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan svima. Osim što ste potpredsjednik Sabora, predstavnik ste talijanske nacionalne manjine, ali idemo odmah razjasniti jednu stvar. Kaže Andrej Plenković, mi imamo zakonski okvir, ali treba nam ujednačena sudska praksa. Kaže Gordan Jandroković, uopće još nismo razgovarali o zakonskom okviru. Pa evo vi, potpredsjednik najvišeg zakonodavnog tijela u Republici Hrvatskoj, imamo li zakonski okvir ili nemamo? Mi sad spremamo jedan specifičan zakon koji će se baviti s tom problematikom. Inicijativa od židovske općine i ja sam potpuno prihvatio tu inicijativu. Što to znači drugim riječima? Da zakonski okviri i postoje. O sudskoj praksi sad nećemo, ali međutim da treba napraviti jedan specifičan zakon, nakon toliko godina jedan specifičan zakon o zabrani fašističkih, odnosno ustaških simbola, to je sigurno isto jasno. Dobro, ali što je s onim famoznim povjerenstvom? Evo danas je baš bio akademik Kusić ovdje, tvrdi mi smo to stavili na papir, to je savršeno jasno i tu problem vide samo oni koji gledaju crno-bijelo. Pa oko ovog problema kako ćete gledati ako ne crno-bijelo? Ili je ustaški simbol ili nije ustaški simbol? Za dom spremni je ustaški. E, ali kaže akademik Usić, mi smo jasno naznačili dvije iznimke, jedna koja se odnosi na crvenu zvijezdu, pustimo sad to na stranu, i drugi koji se odnosi na pozdrav, i tu se radi distinkcija između ustaša i HOS-ovaca. Ne znam, to su te, ja jako cijenim akademika Kusića, ali međutim, dozvolite da mislim da kao što u zemljama desnog totalitarizma, jel da, fašizma, u Italiji, u Njemačkoj, takvi simboli, takvi pozdravi su zabranjeni i apologija fašizma, to se tako zove, je zapravo izvan zakona, tako bi trebalo biti kod nas. Dobro, samo da razjasnimo to do kraja. Vi ste za to da se ne radi nikakva razlika između ustaša i HOS-ovaca? Pogledajte, ne. To, nego? Ne. Valjda HOS-ovci bi trebali biti oni prvi koji bi se trebali distancirati od nečega koji podsjeća na ustaške simbole. HOS-ovci su branili, samo malo, HOS-ovci su branili Hrvatsku, imali su jedno prvo razdoblje u kojem, dok nisu konvergirali u Hrvatsku vojsku, u kojem su imali jedinice koje su imala čudna imena. Znači, postoje sigurno dva različita razdoblja što se tiče HOS-a, ali međutim, na kraju je bilo sve jasno. Oni su postali dio Hrvatske vojske i kao takvi HOS-ovci su danas isto kao bilo koji drugi hrvatski branitelji. I da li onda kao takvi bi trebali biti na neki način izuzeti? Oni bi se trebali kao takvi, kao što smo mi u Istri, na primjer, Savez antifašističkih boraca i Savez branitelja Domovinskog rata ujedinili, ne, to oni su zajedno. Zapravo, sami HOS-ovci bi trebali se distancirati kao dio Hrvatske vojske, trebali bi se distancirati od ustaških simbola. Oni prvi bi trebali. Gospodin Radin, mi smo sad ušli u sferu razgovora što bi bilo kad bi bilo. Ali vi ćete biti u situaciji gdje će se kreirati nekakav zakon koji će trebati biti tu vrlo, vrlo jasan. Ja vas pitam, hoćete li vi biti za to da HOS-ovci budu izuzeti na stranu sad što će oni napraviti ili što oni misle da bi trebalo napraviti? Ja ću biti pobornik i glasat ću za zakon u kojem pozdrav za dom spremni je tretiran kao ustaški pozdrav. Bez obzira koga izgovara. Bez obzira od kud došlo, jer ja ne znam kako bi napravili
tu razliku, ako mi vi kažete sada kako bi, na koji način mi zapravo možemo konstruirati jednu situaciju u kojoj jedna te ista rečenica bude shvaćena na dva načina, ja to ne znam kako raditi. Ja mislim, ja imam povjerenja u HOS-ovce, poznam ih dosta i mislim da bi trebali oni biti ti koji bi bili, kako bih rekao, u ovom slučaju prvi antifašist. E sad, gospodine Radin, dozvolite mi da se samo na kratko pozabavim elementarnom matematikom. Ukoliko vi zauzmete taj stav u trenutku kada se o tom zakonu bude razgovaralo, HDZ evidentno taj stav nema, mi imamo problem s većinom. Ne. Problem s većinom što se tiče koalicije, ne. Dobro, imamo problem s time da... Što se tiče ovog zakona, vidjet ćemo. Ja, koliko ja čujem, mnogi i u KDZ-u, a danas sam slušao dobro i Plenkovića, također se distancira od ustaških pozdrava. Svi se oni deklaratorno distanciraju, ali kada to treba staviti na papir u vidu nekakvog zakona, kada to treba u praksi vidjeti, onda vidimo da ta distanca u principu i ne postoji. Zato vas ja pitam, koliko vam je to bitno? Koliko ćete se rezolutno postaviti u svemu tome? U ovom zakonu, apsolutno. Da, u ovom zakonu. I hoće li to na bilo koji način utjecati na vaš stav prema vladajućoj većini? Pa u ovom zakonu ću se apsolutno rezolutno postaviti. Tu postoji jedna grupa u kojoj mi je jedan predstavnik HDZ-a. Mi smo tek zapravo imali smo tri susreta i nema nikakvih razloga da se taj zakon ne sprema i tamo negdje prije ljeta ne stavi u proceduru. Vi mislite da će taj zakon već prije ljeta biti u proceduri? Mislim, ja se to nadam. Je praktički tu. Ja jer Ognjen Kraus danas kaže makli smo se sa nulte točke, ali to ide nevjerojatno sporo. Znamo kad je bio prvi sastanak i jednostavno ne izgleda ako da će to biti prije ljeta. Pa pogledajte, ide brže, puno brže od mnogih drugih stvari. Ne ide uopće sporo. Mi smo počeli na tom zakonu raditi prije par mjeseci i zapravo danas se govori već o tome da se stavio proceduru. Imamo malo razumijevanja prema tome da predizborno doba nije doba za nekakve zakone. Isto ono što kaže Vili Beroš na Odboru za zdravstvo. Nije. Ne znam što kaže. Za zakone i za reforme nije vrijeme prije izbora. Ne znam što kaže gospodin Beroš u Odboru za zdravstvo, nego samo ja ću vam reći što ja mislim o tome. Ja vam mislim da u doba rasploda, jel da, sve životinje polude, a doba rasploda za političare su izbori. Dobro, u svakom slučaju zanimljivo je čuti ovo da ćete se postaviti rezolutno i da ćete tu podržati ovu struju koja u principu nije HDZ-ova. To nije ta linija jer HDZ ima u više prilika da to napravi, pa smo dobili povjerenstvo umjesto toga koje je donijelo zaključak koje nije na tragu ovoga što govorite. Čujte, ja sam nezavisni zastupnik, imam svoju glavu, znam a osim toga sam nešto malo duže u politici i znam kako se ponašati prema određenim stvarima. Što se tiče ustaških pozdrava i fašističkih pozdrava, naravno, naprimjer takozvani rimski pozdrav koji nije uopće u Rimu ni postojao, nego su ga izmislili fašisti, prefašisti. Ako hoćete baš znati gdje su ga izmislili, što je najsmiješnija stvar u cijeloj toj priči, Danunzio ga je izmislio zapravo u Rijeci. Znači, što se tiče svih tih simbola fašističkih, desno-totalitarističkih, ja sam apsolutno protiv. Suprotstavljam se tome i glasat ću uvijek za zakone koji su zapravo... Zato bez obzira ko što misli o tome i čime to povezao. A što se HOS-a tiče, ja mislim da bi bili prvi koji bi se trebali od toga distancirati, jer nisu valjda išli su... Ma dobro, gospodine Radin, da se HOS-ovci misle distancirati od toga... Nije na mene sada da ja kažem, da ja definiram HOS-ovce. Oni su hrvatski branitelji i kao takvi su vodili jedan rat koji je bio opravdan, koji je bio obramben
i kao takvi ne mogu prihvatiti fašističke simbole. Dobro, ali to da HOS-ovci to misle napraviti, mislim da su imali dovoljno vremena da naprave i mislim da su pokazali koji je njihov smjer razmišljenja. Pitanje za sam kraj, to će nas uvesti u ovu iduću temu koju ćemo proći detaljnije sa gospođom Jadrankom Kosor. Kako vi gledate na protokol ove godine, posebno predsjednik Republike s kojim je bio predstavnik antifašista, zatim predstavnici naroda žrtava, onda predsjednik Republike sa nekim bivšim pod navodnicima? Pogledajte, tu se govori o kolonama, uopće nema riječi o kolonama. Ja nisam vidio niti jednu kolonu. Vidio sam rekao protokol. Vidio sam delegacije. Da. Delegacije koje su stavljali ili kamenčiće, ili cvijeće, ili ja sam bio u delegaciji Sabora, jer tamo i pripadam. Jeste li trebali biti svi skupa? Da. Ja smatram da kad se tiče Jasenovca, kad se tiče takve tragedije, kad se tiče takvog nezamislive okrutnosti, ja mislim da bila koja podjela je zapravo jedan morbidni ples nad ljudima koji su ostavili svoj život tamo. Ozbiljne riječi, teške riječi, nadam se da ih neko tako i doživljava i čuje možda za iduću godinu. Gospodine Radin, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama što ste me pozvali. Ostanite svakako i dalje uz nas. Mi ćemo se baviti temom Jasenovca i u minutama koje slijede. Moja gošća bit će kroz koji trenutak bivša premijerka. Danas je bila u društvu predsjednika Republike u Jasenovcu, Jadranka Kosor.